Dragi moji, ovdje krećemo sa raščišćavanjem oraha, kojega smo kasnije nacijepali, kojega ćemo naložiti kasnije naravno, i tu dolazi do pripremanja ploče. Moj otac je već iskopao, priredio je, kao što vidite, jedan dio udubljeniji za pečenjaru, a ovdje spajamo sada vodu i odvod vode dok se majstor priprema i gleda kako i što će napraviti. Stigo nam je cement, stigo nam je šljunak, naravno to su nam osnovne namirnice koje su nam bile potrebne, dok se željezo isto tako za korpe priprema. Pogledajte malo dalje, znači ovdje već imamo napravljene korpe, spajamo odvod i dovod vode. Složili smo lijepo da sve bude onako kako spada. Još jednom pogled na pripremu ploče. Korpe se učvršćuju, sve je zaista ispalo fantastično i u ovom sam slučaju odlučio da majstora promoviram, odnosno nadam se da mi neće zamjeriti što sam ostavio slike jer je napravio vrhunski posao. Zaista smo bili presretni i sa majstorom i sa poslom, kao čovjekom i kao majstorom. Dakle ovako, betoniranje je započelo, stavili smo armaturu i sada krećemo dalje. Na redu je šalovanje. Moram napomenuti da je majstor radio sve sam. Znači, doslovce je radio sve sam. Kao pomoćni radnik mu je bio moj otac. No, međutim, sve što ćete vidjeti do krova, odnosno samo pokrivanje, majstor nije napravio. Ovo sve ostalo je napravio sam. I to kao jedna osoba u cijelom projektu. Dakle, niti ima pomagača osim mog oca, ništa. Ovdje možete vidjeti pripreme za ploču, možete vidjeti još stari travnjak, možete još vidjeti sve stari vrt dok se nije niti ogradilo, to ćemo isto kasnije napraviti, a ovdje smo zalijevali ploču nakon što smo izlili. Sada susjedov orah mora biti srušen jer nam smeta, jednostavno prelazi na našu polovicu vrta i jednoga dana kad se tu bude nalazila pečenjara, odnosno vrtna sjenica, kako ne bi došlo do incidenata, morali smo ga srušiti. Ovdje smo odabrali ciglu, staru, kratku ciglu smo odabrali. I sada nam dolazi stara cigla, evo kao što vidite, stiže nešto prekrasno. Na idućem koraku nam stižu jelove grede koje se trebaju još malo posušiti. To smo sve naručili dosta prije, pustili smo ih da se jako dobro osuše. Isto kao OSB ploče, naime u početku smo se za to odlučili, možda je to jedina stvar koju bih promijenio te OSB ploče, ali nismo ništa loše napravili. Ovdje već vidite početne korake, vidite moje neke male crteže kako sam ja to zacrtavao, vidite majstora kako zida, kako zaljeva, kako vlaži ciglu, kako lijepo izvlači fuge, jer moja želja bila ipak da se fuge izvuku. To je po meni nekako onako malo sređenija varijanta. No naravno svako ima svoj ukus i svako radi onako kako je njemu milo i kako je njemu drago. Ovdje vidimo naše palete cigala. Cigle su bile različite, bilo ih je svakakih, bilo ih je i kratkog i većeg formata, i starih švapskih i debljih. Evo, prva bolta je ispala fantastično i ovo je ono što bismo rekli otpadci, no međutim i sve te otpadke mi smo kasnije morali iskoristiti i iskoristili smo ih i majstor je to fantastično napravio. Ovo se radi po mojoj želji, ovdje vidimo još jednom armatura, tako da znate da ono što sam ja imao u svojoj glavi, što sam se zamislio, tako se je napravilo, majstor je stvarno napravio fantastično. Ovdje još možete vidjeti stare prostorije, odnosno u vrtu još nije sređeno, još nije došla ograda, još nije se vrt malo poravnao i sredio. Pečenjara se radi, to nam je bio prvi projekt, evo ga, zidar nam naravno to sve lijepo zida, a drugi projekti su dolazili ograda i dolazi jedan veliki treći projekt, pričat ćemo jednom o njemu ako budete imali interesa, a ovdje smo isprobali stavljati već i sudoper kojega sam uzeo i pripremio unaprijed. Sve ide po planu, majstor zida i ovdje se već dižemo gdje je druga bolta sređena, znači radimo već roštilj, to jest pripremu za ražanj i ovdje smo odlučili napraviti jedan veliki dimnjak, jedan široki dimnjak
iz razloga jer je to najbitnija stvar. A ovdje možete vidjeti da sam uzeo šamot za podlogu. Kao podlogu ovo su bilo 6 cm, a ove 3 cm dubljine su išle za po strani. Ovdje sam već imao znači škure, što bi rekli, u glavi, kako bi to trebalo izgledati, dok majstor brusi i priprema građu. To se sve lijepo pripremalo, sve se je palilo, sve se je lakiralo, zaštitilo. Dakle, lakiralo se u bezbojni lak, isto tako priprema drveta, znači zaštita drveta i onda lakiranje u bezbojni lak, jer nema ništa ljepše od građe koja zrači svojom prirodnom toplinom, a pogotovo ako je paljena. Ovdje već vidimo jedna prekrasna prva greda sa prekrasnim šarama je postavljena. Dalje se radi punom parom, tu nam majstor i dalje priprema građu, reže, mjeri i evo, preskočit ćemo na dio gdje su već postavljene veliki dio građa, a ovdje možete vidjeti okvir za dimnjak, kako smo to izveli da se sve sakrije. Evo, građe se postavljaju dalje, sve građe su paljene, nisu paljene samo iz razloga ljepote, naravno da su paljene iz razloga kako bi se zaštitilo od insekata. Evo, ovdje već znači pokrivamo OSB pločama, paropropusnom, vodonepropusnom, i ovdje smo izabrali 1A klasu lima koji smo postavili kao krov. Ovo su opšivke, naravno limene koje dolaze, te se dimnjak opšiva, te se radi kapa od lima. Sve je ispalo fantastično, kao vidite ovo je imitacija crijepa 1A. Ovako je to ispalo na kraju. S ovima sam bio prezadovoljan kako je ispala pečenjara. Ovdje vidite da smo još zidove izbetonirali na gornjem dijelu kako bismo učvrstili sve to. Šamot je postavljen, sada se radi šamot sa strane. Otišli smo 3 reda u visinu i 3 reda u širinu. Ovdje smo gledali mramor koji ćemo postaviti okolo sudopera i ovdje se pali prva vatra kako bi se šamot učvrstio i to ovako izgleda, znači fantastikus, mada iskreno dignut ću još 3 reda, sigurno šamota gore vam je premalo. I ovdje vidite da majstori postavljaju sudoper i postavljaju mramor, jer to je jednostavno nekako najelegantnija opcija za pečenjeru po mome. Dakle, ovako je to izgledalo kada smo napravili većinu radova, a sada na red su došle i pločice, to je keramika. Ove su bile na popustu, pločice su protuklizne, odnosno ne kližu se, ne smrzavaju, ne pucaju prilikom zime, što je bilo jako bitno. Majstori su odradili fantastičan posao, kao što ovdje to i možemo vidjeti, te sve napreduje po planu. Znači, onako kako je zamišljeno, tako i napredovalo. Ovdje je odvod koji smo isto tako ugradili u pečenjaru kako bi se lakše moglo sve očistiti. Odlučili smo se staviti pločice na onaj beton na zidićima koji ste vidjeli. Ovo su škure koje su gotove, znači majstor stolar je stigao, ugradio ih, ispalo je jednostavno fantastično. Ovo je hrastova škura, odnosno hrastova vrata za pečenjaru. Također tu su reflektori, tu su svjetla na svakome stupu. Ovo je vanjski reflektor koji će gledati u vrt kada se djeca igraju i dozidali smo jedan prekrasan zid. Ne znam da li se možete sjetiti kako je to izgledalo. A ovdje već sad možete vidjeti drugi projekt. Znači, ovdje smo isto stavili kameno blutak, a drugi projekt znači da je ogromna ograda napravljena. Toga nije bilo, zasluženi odmor u vrtu nakon svega toga i ovako je to izgledalo na negdje 90%. Ovdje sam naručio već neke detalje za pečenjaru. Ovdje vidimo prije zatvaranja pečenjare folijom da smo stavili štafle, njih smo isto popalili i tu smo sada spremni sa nekim rekvizitima koji su došli da dođu majstori i folijom zatvore ovu pečenjaru. Antracit boja, klizna vrata, tako je to izgledalo. A sada pogledajte video kako izgleda pečenjara kada se u potpunosti opremila. Znači sa ventilatorom koji baca maglicu, jednim prekrasnim hladnjakom sa LED osvjetljenjem, 60 litara ukrasi, slavonski ukrasi iz moga radnoga mjesta. Sve ono što je potrebno kako bi jedna sjenica funkcionirala savršeno. Ovdje smo stavili još zaštitu od sunca kako ne bi bilo prevruće, hrastova 3 metra
hrastov 3 metra dugačak stol, širok metar. Ovo je, kao što vidite, restauracija staroga bureta od kojega smo napravili jednu prekrasni ormar, tako reći. Ovo su sve gore moji rekviziti koje sam skupljao godinama, nemaju neku vrijednost, ali meni imaju veliku vrijednost. Kada otvorite, tu se nalaze čaše, tu se mogu staviti tanjuri i tako dalje, no međutim ja sam stavio evo ovdje neke stvari koje sam skupljao dosta dugo. I kao što vidite, 10 stolica, čisti hrastov stol, zaštita od svjetla, rimski zastori, nešto prekrasno. Pustit ću vas još malo da uživate u videu. Hvala vam što ste pogledali do kraja. Nemojte nešto zamjeriti. I ako vas zanima drugi projekt, ograde, ograđivanja i treći projekt koji će biti jako velik, slobodno mi to dajte do znanja. Doviđenja.